smeštaj, Šokačka kuća. Ima jedna kuća širom znana, a bilja je od biloga lana. Imaju je Šokci kraj Dunava, u njoj duša naše vajske spava. Šokačka se kuća navik štuje, u njoj divan jači od oluje. A kada srce dirnu tanke žice, pisma plava pivaju šokice. Friško vrijeme baš korita četa, čelja dvolika čaše za zveče. Opiča iz pepela dižu da su Šokci sve bliže i bliže. Budi vična ti lepoto naša, skupe dicu šokaškog pajdaša, da vrednote naslijediti znadu, postajati pravu i sriću i jadu. Hvaljen Isus i Marija, dobro večer, dobro nam došli na naše 9. šokačko večer. Na samome početku želimo pozdraviti drage nam goste, konzula svjetnika gospodina Zdravka Vince. Ispred Hrvatskog nacionalnog vijeća s nama je večeras predsjednik izvršnog odbora Marinko Katić. I elektor Hrvatskog nacionalnog vijeća Ivan Pjuković. Ispred grada Đakova s nama je večeras gradska vijećnica, učiteljica, savjetnica Željka Goluža. A Željka Vukov je ispred Hrvatske riječi. A srdačno pozdravljamo i naše drage svećenike. Ispred Hrvatskog tradicionalnog portala, kao i do sada, s nama je dragi nam prijatelj Danijel Marković. Pozdravljamo i sve predsjednike udruga. Kratko vas želimo upoznati šta smo sve radili prošle godine. Hrvatsko kulturno udruženje Antun Sor tijekom 2025. godine kontinuirano je i predano radilo na očuvanju kulturnog, jezičkog i vjerskog identiteta Hrvata u Vajskoj. Aktivnosti udruge bile su usmjerene na djecu, mladi i obitelji, u snažan nasljedak na tradiciju, zajedništvo i međugeneracijsko povezivanje. Udruga je realizirana niz značajnih kultura, edukativnih i društvenih aktivnosti, koje su imali vidljiv odjek u zajednici. Posebna pažnja posvećena je očuvanju vajštanske nošnje i tradicijskim običajima. Tijekom godine započet je razrađen projekat Vajštanska nošnja, živa tradicija, s ciljem dokumentiranja, očuvanja i prijenosa znanja o tradicijskoj nošnji. Motivima i simbolima, osobito među djecom i mladima, kupili smo i obnovili dio nošnje. Rad s djecom predstavlja temelj djelovanja udruge tijekom 2025. godine. Organizirane su redovite probe i radionice, edukativne aktivnosti vezane s jezikom, vjerom i tradicijom, pripreme u sudjelovanju u programu manifestacijama. U poznavanju novih sredina farbali smo jaja voskom, bili na Dužijanci u Subotici, u Đakovu na danu strukturne škole sudjelovali na manifestacijama, Šokci baštine u Baškom Monoštru, uživali u Zagrebu na Adventu. Udruga je tijekom 2025. godine uspješno organizirala provele nekoliko važnih manifestacija. Godinu započeli s 8. šokačkom večerom, Zavetni zavičajni dan, kojeg organiziramo zajedno sa župom, Paorsko veče, tradicionalna manifestacija posvećena paorskim običajima, uz glazbu i druženje, obiteljski dan, gdje smo na druženju pozvali obitelji iz Bača i Plavne, organizirali likovnu koloniju. Stani. Programom prekogranične suradnje napravili smo kuhinjicu, obnovili kapije, promijenili prozore i vrata. Kući vratili stari sjaj, flasterisali dvorište. Naša kuća, dvorište i letnjikovac spremni su za iznajmljivanje. Godina 2025. bila je izuzetno sadržajna i značajna za Hrvatsko kulturno udruženje Antun Sor. Provedene aktivnosti doprinijele su očuvanju identiteta, jačanju zajedništva i uključivanju djece i mladih obitelji u život udruge. Udruga će u narednom razdoblju nastaviti s radom i na očuvanju tradicije, razvoju novih programa i jačanju suradnje unutar zajednice i s relativnim institucijama.
Naša Iva Balić sada će nam se predstaviti sa dvije svoje pjesme, pa ju poslušajmo. Nakon toga molimo predsjednika udruge da nam se obrati s par riječi, gospodina Marinka Katića ispred Hrvatskog nacionalnog vijeća da otvori ovo zabavno večer. Pogledajmo, devojčice, nestan televu, ajde. Oj natuti divani, ima li plavlje nebo od ovog što širom se širi iz ravnice? Ima li lipše pisme od onih što žive u tankoj žici tamborice? Ima li srca većeg od srca šokca što svoju baštinu čuva? Kroz pisme, igre, divane stare i rubo koju s ponos obuva. Nema inata ko što je šokački, to ti ja mogu odmah kazati. Svaki će šokac taj inat cveti, u svome srcu životom imati. Inače nizinu svoju voliti, u svome srcu je svudak nositi. U pismu će svaku notu inat utkati i svoju dušu ravnici dati. Šokci se volje pokazati svitu, u ruvu starom, od predak dato. Sve stare šlinge, šurge, kožuve, s ponosom paze ko zlato. Vole od svega dati do znanja, da zemlju ravnu u krvi nose, precima svojim i dalekim rodom, do neba plava, furce ponose. Tambure struna kroz život ih telja, pismom šokačkom kroz dane idu. Ona ih prati sve od rođenja, pa dok s ovoga svita ne otidu. Duša svakoga šokca ravnice je široke puna, kroz vene i moranica plodna teče i prelu snežno zimsko veče. Dobro večer i dobro nam došli na naše 9. šokačko večer, što znači da na godinu evo imamo jubilarnu 10. Prije svega, želim se od svega srca zahvaliti ovoj djeci. Vidjeli ste da imaju malu tremu. A želim se zahvaliti i vi, prvi puta smo, evo, svi zajedno mogli čuti njezine pjesme koje, evo, ona polako piše i voli svoju tradiciju i želi ju čuvati. Nadam se da ćemo se kao i svake godine lijepo provesti, lijepo zabaviti i uživajte u ostatku večeri. Hvaljen Isus i Marija, drage šokice i šokci. Sve srdačno pozdravljam iz Hrvatskog nacionalnog vijeća i prvo želim da čestitam organizatorima na 9. po redi šakačko večer. Hvala vam ujedno i na pozivu. Vama svima želim da poželim zajedništvo večeras u ovoj ugodnoj večeri, da uživamo uz naše hajoše, uz dobro vino, ali isto tako želim da poželim zajedništvo i kad bude teško. Tu imate Hrvatsko nacionalno vijeće i budete jaki i budete zajedno. Jer bez zajedništva nema ni naroda. Nek vas čuva, dragi Bog, sve, živjeli i otvaramo večer.
e